Ne mogu se sjetiti kada se u ovom dijelu sezone igrao važniji jadranski derbi koji je bio jako značajan za obje ekipe. U subotu od 18 sati Hajduk će na poljudu u sklopu 25. kola HT prve lige ugostiti rijeku. Trenutno se Hajduk nalazi na trećem mjestu s 47 bodova iz 23 utakmice, dok se rijeka nalazi na četvrtom mjestu s 46 bodova iz 24 utakmice. Hajduk iza sebe ima 10 prvenstvenih utakmica gdje nije poražen. Trener Dambrauskas je u 10 utakmica ostvario 8 pobjeda i 2 remija. U ovo proljeće točnije od utakmice s Goricom, Dambrauskas je uveo novinu. Prešao je na igru s 3 stopera. Prvo ću izdiktirati sastav u kojem bi Hajduk trebao istrčati u subotu, prema mom mišljenju. To je Lovre Kalinić na golu, u zadnjoj liniji Katić Elezi Fero, na desnom wingbacku Gergo Lovrenčić, na lijevom wingbacku Dario Melnjak, dva zadnja vezna Lukas Grgić i Josip Vuković, ispred njih Marko Livaja, te u napadu Nikola Kalinić i Jan Mlakar ili možda Stipe Bijuk. E sad, važno je pitanje kakav će Dambrauskasov plan biti. Hoće li jurišati na gol poput Jensa Gustafsona, Čista sumnjam. Mislim da je pravi primjer kako Hajduk na poljudu treba igrati protiv Rijeke, ona utakmica u petom mjesecu prošle godine pod vodstvom Paola Tramecanija. je u toj utakmici začepio Rijekino na najjače oružje tranziciju i uspio ih pobijediti. Naravno, današnji Hajduk je daleko bolje od onog Tramecanijevog, te je samim time potencijal za dobru izvedbu u ovoj utakmici daleko veći. Kako bi se spriječila tranzicija rijeke, zato tu imamo tri stopera plus dva destruktivca Grgića i Vukovića koji bi trebali zaustavljati rijekine na napade. E sad, kako bi Hajduk trebao kreirati svoje napade? Dambrovskas u Hajduk kreće u kreaciju iz svoje zadnje linije, a tu ima dvije jake opcije, Josipa Eleza i Fera. Započet ćemo s Elezom. Mnogo puta se njegova duga lopta pokazala jako ubojitom i već je Livaja nekoliko puta istaknuo da se to vježba i na treningu. S druge strane, Ferova prednost su lopte u dubinu koje su u većini slučajeva iznimno točne i često izbace po nekoliko protivničkih igrača iz igre. To nas dovodi do Marka Livaje, koji je ključni igrač Hajduka. Smatram da bi za ovu utakmicu Livaja trebao prijeći na desetku. U nedostatku Filipa Krovinovića potreban je igrač u sredini terena koji će jednim potezom stvoriti priliku pred protivničkim golom, a to Livaja jest. Na poziciji desetke Ferove lopte u dubinu su idealna prilika da Livaja dobije dovoljno prostora da nešto napravi. A na toj poziciji dobiva se mogućnost Livajnog ubacivanja iz drugog plana što je opet kao stvoreno za duge lopte Josipa Eleza. Ako se rijeka zgusne u sredini, to bi onda potencijalno otvorilo prostora na bokovima, gdje opet Hajduk ima zaista prekaljene igrače koji su u svakom trenutku spremni poslati nezgodni centašut u 16 metara. Nadalje, u ovoj utakmici gdje će Hajduk vjerojatno imati veći posjed od ogromne važnosti uloga Nikole Kalinića. On bi trebao biti ta mantinela koja će zadržati velik broj lopti i tako omogućiti nastavak Hajdukovog napada. E sad, pitanje je tko bi trebao biti drugi napadač uz Kalinića. Za mene bi to bio Jan Mlakar. Bijuka bih zadržao na klupi jer s Livajom na desetki bi zapravo Livaja u dosta slučajeva ulazio u Bijukov prostor na lijevoj strani, a to se često događalo pod gustavsonom Naravno ovo je samo moje mišljenje kako bi i što bi trebalo. Trener Valdas Damruskas je mjerodavan, do sada je pokazao da zna i da u njega ne treba sumnjati, te ako se on odluči za Livaju u špici i sa Hitija ili bilo koga drugoga na desetki, tko sam ja da mu se protivim. Ne pamtim kada je neki trener imao toliku podršku svih hajdukovih navijača kao Dambrauskas. S rijekom se ne zna hoće li trener Tomić izaći u sastavu s četiri od traga ili s trojicom stopera. Zato ćemo trebati pričekati subotu. Idealno bi bilo da Tomić postavi igru što je ofenzivnije moguće te da izađe na polju samo s dva vezna igrača kao primjerice protiv Dinama. Mislim da bi Hajduk tu jako profitirao, ali naravno sumnjam da će to tako biti jer je Tomić definitivno nešto naučio iz te utakmice protiv Dinama. Čak i da Tomić stavi tri veznjaka u igru, ne vidim kako Rijeka može dobiti taj dvoboj u sredini, prvenstveno zato što Hajduk u tom dijelu terena ima Lukasa Grgića. Grgić je u sve dosadašnje tri utakmice u kojima je igrao bio prevaga u toj borbi za sredinu terena. Vidjeli smo primjerice koliko je bilo problema u Šibeniku za Hajdu kada je Šibenik praktično cijelo prvo polovreme gospodario sredinom terena jer Vuković i Fosati jednostavno nisu mogli osvojiti brojne duele i druge lopte. Veliki plus za rijeku je povratak Josipa Drmića u vrhu napada, o njegovoj kvaliteti je i suvišno pričati. Ono što treba istaći je da rijeka u ovoj utakmici može ići i na bod, ne nužno na sva tri. Svi mi pomalo zaboravljamo da Rijeka u četvrtom krugu protiv sva tri protivnika iz vrha igra kod kuće, na Rujevici, i da će oni tu tražiti neku svoju šansu. Rekao bih čak da i poraz Rijeke u ovoj utakmici ne znači potpuno ispadanje iz utrke za naslov. U najgorem će slučaju nakon ovog kola, ukoliko budu poraženi, zaostajati sedam bodova za prvim. A ima dovoljna utakmica da se to nadoknadi, pogotovo zato što, kao što sam spomenuo, oni sva tri preostala derbija igraju kod kuće. Nekako se stvara u medijima i među Hajdukovim navijačima percepcija da je rijeka više manje otpisana. Ok, istina je da su oni možda najslabije odradili prijelazni rok od svih iz prve četvorke, no po meni oni imaju snažan adutu treneru. Mislim da ponekad ni sami riječani nisu svjesni koliko Goran Tomić izlači maksimum iz ovog kadra. On praktično osim Drmića nema neku veliku klasu u svojim redovima. Murić je dobar igrač i njegov jedan potez može riješiti utakmicu, no ipak on često bude nevidljiv u velikim utakmicama, ima problema s povratnom trkom, a Drmić je zato zabijao i Hajduku i Dinamo ove godine. Ako to usporedimo s Hajdukom koji ima Livaju, Krovinovića i Kalinića, s Dinamom koji ima Oršića, Ivanušeca, Livakovića ili s Osijekom koji ima Caktaša i Lovrića, onda ipak vidimo da Rijeka ima nekako najtanji kadar gdje zapravo veliku zaslugu za postignut rezultat ima trener. Hajduku bi s druge strane pobjeda u ovom derbiju značila sve. Euforija je sve prisutna, svi smo vidjeli ono otvaranje murala u čas Livaje, prešlo se granicu od 50.000 šlanova, dakle oko kluba nakon dugo vremena vlada jedna sinergija i svima je jasno koliko bi ova pobjeda značila, pogotovo u kontekstu toga što za vikend međusobno igraju Osijek i Dinamo. Oni klaunovi su najavili da će prvog ožujka ići u relaksiranje ovih mjera i da će se povećati postotak kapaciteta stadiona za gledatelje, tako da će i to biti još jedan vjetar u leđa za Hajduk. Ono što je najvažnije od svega je da je trener Dambrauskas pribran i da njega nije zahvatila ova euforija tako da ne sumnjam da je on taj koji održava onu pozitivnu tenziju u ekipi i ne sumnjam u njegove taktičke postavke za subotu evo s nestrpljenjem očekujem tu subotu i nadam se nove na pobjedi naravno sve dosadašnje godine praćenja hajduka navode me na oprez treba samo pametno to odraditi u subotu i za kraj hajduška štorija je od sada i na instagramu zapratite hajdušku štoriju i pratite sve vezano za hajduk i na instagramu